Ja se šesti put vama obraćam za, kao gradonačelnik u Božićno razdoblje i moram reći, stojeći uspravno pred vama, da se osjećam danas izuzetno sretno, ponosno na sve vas, na sve nas ovdje u gradu Dubrovniku, zato što ostvarujemo sve ono što smo si zadali kao vlastite zadatke, sve ono što smo rekli našim građanima da ćemo napraviti i možemo reći sigurno da je 2014. godina u gradu Dubrovniku najuspješnija godina od 1991. ili u hrvatskoj samostalnosti. Grad Dubrovnik je grad koji uspješno posluje. Posluju svi naši partneri, sve naše ustanove i tvrtke i svi ćemo, za razliku od brojnih, ne samo u Hrvatskoj nego i u Europi, dočekati u plusu. Treću godinu poslujemo sa jednom riječi koja nije hrvatska, ali je suficit. Ja sam na to ponosan. Ponosan sam na svakoga zaposlenika u svakoj pojedinačnoj tvrtki, u svakoj ustanovi, u svakoga onoga koji kaže dobar dan od ulaza u Grušku luku do zračne luke i ponosan sam na te rezultate. Rezultate koje su ovome gradu omogućili da većina naših obitelji i većina pojedinaca koji su zdravi mogu živjeti od svoga rada i od svoje imovine. To je velika sreća za sve nas. Ponosan sam na ljude koji čuvaju našu baštinu, koji čuvaju našu sigurnost i koji brinu o našoj budućnosti. Svi rezultati koji danas imamo u Dubrovniku i koji su mnogo čemu različiti od bilo kojeg drugog grada u našem okruženju su temeljeni samo na jednome. Na radu, radu koji nije sezonski, radu koji nije od ponedjeljka do petka, radu koji je punih 24 sata kroz najveći dio godine. I zato smo sretni da u našem gradu imamo i mali broj nezaposlenih, ali nećemo biti sretni dok taj broj ne bude još manji.